Bok, ja sam Maja, a ovo je Ailey, jedna od najpopularnijih pasmina ikada. Svojom hrabrošću, inteligencijom, lojalnošću i privrženošću čovjeku kroz godine zaslužila je povjerenje koje uživa. Upoznajte njemačkog ovčara. Zbog njegove snage, izdržljivosti i tjelesne spremnosti omiljen je kao policijski, vojni i spasilački pas. Popularnost njemačkog ovčara dodatno je porasla nakon što se pojavio u filmovima Rin Tin Tin i Strongheart, gdje je igrao glavnu ulogu, a kasnije se pojavio i u popularnoj seriji Inspektor X. Naraste do 65 cm, a težiti može i do 40 kg. Dlaka njemačkog ovčara je srednje duga ili duga, crne, crveno-crne, crno-srebrne ili sive boje. Povremeno se pojavljuje i bijela boja, ali nije poželjna. Bijeli njemački ovčar je naime pretvoren u drugu pasminu, u bijelog švicarskog ovčara. Linja se, pa je potrebno redovito četkanje. Životni vijek mu je od 9 do 13 godina. Njemački ovčar je izuzetno aktivan, pa mu je potrebno puno tjelovježbi i kretanja, kao i vlasnik koji ima iskustva sa psima. Po naravi je zaštitnik i obožava svoju obitelj i djecu. Zato je važna rana socijalizacija, jer u protivnom može biti nešto agresivniji prema nepoznatim životinjama i ljudima. Također, zbog iznimno visoke inteligencije, lako se trenira i dresira. Može živjeti u stanu, ali mu je potrebno puno šetnji i kretanja. Displazija kukova i laktova česte su nasljedne bolesti koje se pojavljuju kod njemačkog ovčara, pa pripazite na zdravlje roditelja vašeg budućeg ljubimca. Isto tako, pravilna prehrana u štenećoj dobi izrazito je bitna kako bi se spriječili potencijalni problemi s koštanim sustavom. Njemački ovčar je hrabar, smiren, oprezan i iznimno vodljiv pas. Vjeran je svom vlasniku i za njega će učiniti baš sve, a uz pravilan odgoj i socijalizaciju može biti idealan kućni ljubimac koji će se odlično slagati s malom djecom i drugim životinjama. Do idućeg puta, pazite na sebe i svoje ljubimce. Pozdrav!